Jučer je u Hrvatskoj matici iseljenika u Zagrebu predstavljen pjesnik Juro Balaž iz Slovačke s prvom zbirkom pjesama pod nazivom Vratanje domom, koju je objavio Hrvatski kulturni savez u Slovačkoj. Kako je ljubav moto ovogodišnje manifestacije mjeseca hrvatske knjige, Hrvatska matica iseljenika priključila se promocijom zbirke u čijem je središtu ljubav prema baštini. Na promociji je bila Slavica Štefić. Predstavljanje je počelo izvođenjem poznate gradišćansko-hrvatske pjesme O Jelena Jelena, koju su odsvirali i otpjevali mladi članovi folklornog ansambla Črip iz Novog Sela, pa ćemo vas i mi u ovu pjesničku šetnju uvesti glazbom. O knjizi Vraćanje domom Jure Balaža govorili su Marin Knezović, ravnatelj Hrvatske matice iseljenika, i profesorica doktorica Sanja Vulić, recenzentica knjige te jezična redaktorica, koja je na početku naglasila da je knjiga koja se predstavlja hrvatskoj javnosti povijesna, jer je ona prva napisana pjesnička zbirka Hrvata u Slovačkoj. Objavi ove knjige prethodio je i znanstveni rad o pjesništvu i pjesničkom jeziku Jure Balaža, koji je napisala doktorica Vulić. Juro Balaž daje nam realnu jezičnu sliku novoselskog govora u svojim pjesmama, onako kako Novoselci danas govore. Zato njegov pjesnički jezik obiluje slovakizmima, pa i germanizmima i brojnim lokalnim izrazima, i zbog toga je malo teže razumljiv Hrvatima izvan Slovačke, ali će zato svima vama koji budete čitali ovu zbirku i svima drugima koji budu u Hrvatskoj čitali biti tim veći izazov. U dijelu svojih pjesama Juro Balaž razmišlja o prolaznosti. Sričije u Rjakone imamo stare srca, a čuda sričije škodi, aj Gruziju je teško kad već zarudi. Djevojčica mlada, ta me ima rada. Djevojčica mlada, ta me ima rada. A ta moja stara vadne v noći jada, jada. A ta moja stara vadne v noći jada. Pozdravljam sve slušatelje Hrvatskog radija i Glasa Hrvatska. Ja sam Juro Balaž, pohađam iz Zevinskog Novog Sela, ali ne živim tamo u 35 let. Sam Horvata, živim 120 km dalje, a kad bih htio ostati Horvat, tako se moram svoju horvačinu čuvat sam, drugačije to ne ide. Ja čuvam si takovim sistemom da si sjedem, a pišem si pjesmice, stoga čas još pametim od rodičova, od starih rodičova, a pišem to uglavnom za dicu, da dica budu proklamovali od detinjstva horvatske pjesmice. U novoselskoj obitelji Balaž svi govore hrvatski i trude se čuvati jezik i običaje. Pjesnik Juro sin je jezikoslovca Joška, a njegova kći Terezija, polaznica matičine škole folklora i inicijatorica objavljivanja ove jedinstvene zbirke. Pjesme skupljene u zbirci, njih 78, Balaž je napisao prije 30 godina, ali slučaj je htio da su objavljene tek sada. Ja sam to rekao prigovori da ne znam ja u knjigi apsolutno ništa. To zato da ja na toj knjižici de facto nisam spravil niti najmanje. Sve su napravili moja dica. Tako da zahvalim svojoj dici zato da su ovu knjižicu to peljali na svijet. U zbirci Vraćanje domom Juro Balaž objelodanjuje svojih 78 pjesama. Kako nam već sam simbolični naslov nagovješćuje, autor se svojim pjesništvom vraća kući, u djetinjstvo, u rodni kraj, u Novo Selo.
ponovno u mislima proživljavajući stare običaje, lokalitete i ljude kakvi su nekoć bili. A kakvo je Devinsko Novo Selo danas? To je se potpuno promijenilo, tamo je se čuda gradilo, tamo je se čuda buralo, tamo je dostalo drugu podobu, tamo kada su bili lapti, gdje sam ja kod mladi človek ural a mlatil, tako tamo danas stoji velike zgrade kada živi nekih 15.000 ljudi. Pjesme Jure Balaža u zbirci Vraćanje domom trajni su spomenik pjesnikovih razmišljanja, čežnji, uspomena i radosti. Kroz njih doživljavamo duhovni svijet novoselskoga Hrvata koji snažno voli svoje selo, svoju zemlju koju obrađuje, obitelj, koji se veseli susjedima i prijateljima i sa sjetom se sjeća nekadašnjeg načina života, nekadašnje novoselske svakodnevice.